Ekološki projekt nosi naziv Volim svoj školski vrt. To je jedan u nizu projekata koji smo evo, ove školske godine za sada uspjeli realizirati. Radi se naime o ekološkom projektu u kojeg su se uključili učenici 3. i 4. razreda naše škole, a naravno uz ideju našeg ravnatelja Tomislava Uzelca Širana. Cilj zapravo ovog projekta je osvijestiti kako djecu, tako i odrasle o važnosti zelenih površina i o njegovanju i čuvanju dobara koji nas okružuju. Projekt Volim svoj školski vrt je zapravo nastavak jedne krasne suradnje koju imamo sa naftnom kompanijom INA i sa gradom Bakrom. U pripremi još nekoliko projekata, ali neću vam sada otkrivati. U svakom slučaju, ja bih se zahvalio prije svega naftnoj kompaniji INA na konkretnoj financijskoj potpori, a naš grad Bakar je nama uvijek tu pravi partner, što god mi zapravo tražimo od njih, ideju koju nastojimo realizirati u što kraćem vremenu, uvijek su nam vrata grada otvorena i na tome sam zahvalan. Krasne stvari radimo, ne samo sa gradom Bakrom, već i s našim osnivačem Primorsko-goranskom županijom, a sve zapravo na dobrobit naše djece. Evo, konstantno podižemo standard pedagoški i učenika i nastavnika. Zapravo dugi niz godina INA i osnovna škola Bakar njeguju partnerski odnos. S radošću se odazivamo kad god smo u mogućnosti podržati njihove projekte. Rade uistinu lijepe stvari i aktivno uključuju učenike u realizaciju tih projekata. Među ostalim projektima koje smo podržali, tu je i ovaj zadnji kojeg smo danas došli predstaviti. To je uređen školski vrt osnovne škole Bakar, koji smo uz pomoć INA kluba volontera podržali i omogućili njegovo uređenje. Klub volontera INA, možete nam reći nešto više o tom projektu? Pa, taj projekt već traje 9 godina, u rujnu smo obilježili 9 godina djelovanja, a sudjelujemo na ovakvim akcijama, pogotovo ekološkim i akcijama gdje sudjeluju mladi i djeca, a to je upravo ovdje slučaj u osnovnoj školi Bakar, gdje smo pomogli uređenje ovog prekrasnog školskog vrta, a kao uspomenu smo im donijeli naše vrtne kućice za ptice koje će im biti za uspomenu, a i služit će svakako za neke ptice i prebrode ovu zimu. Ovo je neka isto roza vaša, jel da? Mama je stavio roza. Ovo je jači, muška roza. Malo jači. Jesmo svi dečki pa ćemo onda i curama.